najviše nagrade dužnosnici upravo pod istragama? Mi se iskreno nadamo da će dolazak europske javne tužiteljice da će uroditi plodom i da će svi ovi ministri protiv kojih je podignuta optužnica, ali ne samo ministri, nego svi ovi visoki dužnosnici za koje ste spomenuli, da će snositi posljedice iz razloga što je nemoguća situacija da mi 60 milijardi kuna da nestane kroz korupciju i kroz krađu. To je 1/3 hrvatskog proračuna koja završava na privatnim računima i nažalost što sada vidimo da se država i općenito državne tvrtke koriste kao instrumenti za postizanje privatnih interesa. Iskreno se nadamo da će svi ti ljudi biti privedeni pred pravdu i da će se istražiti dakle, svi ti slučajevi, posebno javne kompanije kao što je HEP, za koje smo najavili da je pred istragama europskih tijela iz razloga što su se sa europskim novcima kupovala brojila i vrlo su upitne nabavke plina koje još uvijek istražujemo, koje vrlo vjerojatno dolaze sve preko zajedničkog luksemburskog igrača.